Pružanje prve pomoći je prije svega moralna, ali i zakonska obaveza. Kako bi skrenuli pažnju na značaj pravovremenog i pravilnog pružanja prve pomoći, volonteri Crvenog krsta Prnjavor pokušali su vozačima skrenuti pažnju na važnost posjedovanja prve pomoći u svojim automobilima. U saradnji sa policijskim službenicima dijelili su letke građanima, ali i vozačima, te istakli važnost poznavanja pružanja prve pomoći. Najbitnije je da se odmah pozove hitna pomoć i policija. Dok hitna pomoć ne dođe, kako ste rekli, za 10 minuta, najbitnije je da se unesrećena osoba pravilno izvede iz auta i da mu se ukaže ta prva pomoć, znači ne prava pomoć, nego prva pomoć dok ne dođe ova prva hitna pomoć. Pored ove aktivnosti, volonteri su održali i pokaznu vježbu na Trgu srpskih boraca, te pokazali kako pravilno uraditi reanimaciju u nesrećenoj osobi. Napomenuli su i to da ako nismo sigurni na koji način pružiti prvu pomoć, bolje je da ništa ne radimo, nego da sačekamo hitnu pomoć. Ipak, pravilno i na vrijeme pružena prva pomoć smanjuje smrtnost povrijeđenih za 10-15%. Bitno je da se pozove hitna, to je prije svega, jer ne možemo mi da odreagujemo kako oni mogu. Njih kada pozovemo moramo da provjerimo da li osoba uopšte ima svijest, da ne bude da smo za džabe nešto radili. Najbitnije pored tog svega je se naravno ta masaža srca, taj centralni dio reanimacije, masaža srca i to vještačka disanja. Naravno, tu se sastoji i mjerenje pulsa, provjeravanje vitalnih funkcija i sav taj neki dio koji provjeravamo da li osoba ima život i da joj pomognemo ako je i kako moguće. Crveni krst Prnjavor već duži niz godina provodi program obuke stanovništva u pružanju prve pomoći za mlade, vozače motornih vozila, zaposlene u radnim organizacijama, ali i za sva druga lica koja žele da se osposobe za pružanje prve pomoći. Besplatan broj hitne pomoći je 124, ali dok hitna ne dođe, možda baš vi pružanjem prve pomoći spasite nečiji život.